Sophie Cunningham postaje viralna zbog još jednog smijelog domoljubnog poteza. I dok se ova žena sama bori na sportskoj sceni i pokušava braniti prava žena u sportu, sada vidi da se 73% Amerikanaca slaže s njezinim mišljenjem i stavom da muškarcima ne bi trebalo dopustiti sudjelovanje u ženskim sportovima. Točka, kraj. I volimo snažnu kraljicu, domoljubnu kraljicu, ženu koja se ne boji braniti svoja prava i zauzeti se za malu djecu, posebno za djevojčice. Ali ovo je trenutak koji se dogodio ovog vikenda i koji je izludio internet, posebno liberale. I ja sam potpuno za to. U redu, ona je u baru. Način. Dakle, za one koji nisu upoznati, ona pjeva u country baru sinoć, pjesmu Tobija Keitha, Courtesy of the Red, White and Blue, koja je pjesma o patriotizmu na potpuno novoj razini. Američke djevojke i američki dečki uvijek će ustati i salutirati. Uvijek ćemo prepoznati kada vidimo američku zastavu kako vijori. Mnogi su muškarci poginuli kako bismo mi mogli mirno spavati noću kad položimo glavu. Ovdje se govori o tome što znači biti Amerikanac i koliko si ponosan. Toliko je muškaraca tamo vani žrtvovalo svoje živote kako bi ljudi mogli živjeti u miru i biti Amerikanci, a mi podržavamo zastavu. I upravo je ovo ona vrsta retorike koju ljevičari apsolutno mrze. Jer kada netko zna što želi zaštititi, što želi braniti, za što se zalaže i u što vjeruje, ne možeš ih baš slomiti ludim, kaotičnim idejama poput prava transrodnih osoba u sportu. Mislim, to je nekako očito. Dakle, ovo je vrsta pjesme koja je vrlo domoljubna i zbog koje ljevičari potpuno polude. Jay Hand, Indio otisni svoje ime na vrh njegovog popisa i kip slobode počinje mahati šakom, a orao će poletjeti čovječe, bit će pakao. I kad čuješ majku slobodu kako počinje zvoniti svojim zvonom, osjećaš kao da cijeli svijet ove zemlje pada na tebe. Donio sam ti to u čast, crvene, bijele i plave. Pravda će biti zadovoljena i bitka će bijesniti. Veliki pas će se boriti kad mu zatreseš kavez i požalit ćeš što si se petljao s SAD-om, jer ćemo ti zabiti čizmu u stražnicu. To je američki način. Opet, pjesma o američkom domoljublju. Ona vrsta stvari koju bi neki muškarci pjevali iz sveg glasa u baru. Ali da WNBA igračica, koja je u središtu kontroverze, poput Sophie Cunningham, ovo pjeva iz sveg glasa. Doslovno pjeva iz petnih žila. Mislim, oni stvarno ne znaju što bi s njom. Pogledaj ovo. Ovo je video iz perspektive. Odeš na utakmicu Fivera i nekako završiš u istom baru kao Sophie Cunningham. Vidiš, nije iznenađenje što ovdje imaš nekoga, mladu djevojku koja je domoljubna, a to dolazi s ideološkim razumijevanjem i moralnom jasnoćom, da ne bi trebao dopuštati trans muškarcima ili ženama da igraju u američkim sportovima. Jer kada netko zna za što se bori, zna u što vjeruje, zna za što se zalaže i to ne skriva, ne možeš ih zbuniti opasnim idejama. Mislim, nije bez razloga što cijeli način na koji Rusija, Kina i Katar pokušavaju uništiti Ameriku jest stvaranje kaosa, tako da ljudi ne znaju što misle, bacajući lude ideologije na ljude kako bi ih zbunili, jer zbunjene ljude je lako pobijediti, ali ponosne nije. Ova pjesma je dokaz zašto je Sophie Cunningham toliko samouvjerena i opuštena kad se suprotstavlja WNBA i stvorila je pokret. I kad kažem pokret, mislim na pravi, ozbiljan, intenzivan pokret za borbu protiv te trans priče koja se trenutno događa. Mislim, razgovarali smo o tome, ali sada imate muškarce iz NBA-a koji pokušavaju dokazati apsurdnost muškaraca koji se biraju u WNBA, kao da bi to učinilo igru ravnopravnijom. Mislim, pogledajte ovaj video. Pa ranije ovog tjedna objavio sam to. Ja sam transrodna osoba. Ja sam žena. Ponekad se identificiram kao žena. Tako je, gledaš ovo i pomisliš, to je apsurdno, ali i jest apsurdno. Cijela stvar je apsurdna. I ne možeš imati muškarca poput ovog, koji igra u WNBA utakmici. I za to se zalaže Sophie Cunningham. Ona kaže, ovo je potpuno ludo. Ali evo u čemu je stvar. Iako ima puno medijskih osoba, poput ovog idiota, koji je također u WNBA-u i pokušava skupiti političke bodove i simpatije, većina Amerikanaca zapravo podržava Sophie Cunningham. Statistike su nevjerojatne. Ali čekaj malo. Samo poslušaj koliko je ova žena luda. Sada je ovo naša nova bitka. Mislim da sam to htjela reći, da su se bitke promijenile. Da. Znači, naše namjere su iste, ali sada kada se okolina promijenila, vidimo da se prava trans osoba, oduzimaju.
Puno se raspravlja o transportašima i o tome u čemu mogu sudjelovati. Uvijek bih rado dočekala transportaša u svom timu ili protiv svog tima. To je jednostavno, to je obična glupost. I činjenica da su nekako uspjeli natjerati ljude da vjeruju kako bi im trebala biti važnija prava trans osoba nego njihova vlastita prava. Ova žena je cijeli život radila da postane profesionalna sportašica i spremna je to sve dati zbog političkog poena kako bi dobila malo pažnje. Ima 10 milijuna pregleda. Većina Amerikanaca vidi da je to potpuno apsurdno. Potpuno apsurdno. Ali Amerikanci podržavaju Sofiju. I All Out Kick bila je na mjestu događaja kako bi zabilježila sve što se događa. Mislim da WNBA govori sama za sebe. Trebali bismo to zadržati samo za žene, samo za biološke žene. Znanost je prilično jasna. Kao edukatorici nije mi teško vratiti se i naučiti iz biologije da postoje dva spola, dječaci i djevojčice. Ovo nije o trans osobama. Ovo je o spolu. Dakle, pokušavamo zaštititi sport ne od žena koje tvrde da su transrodne. Zar ne? I to je upravo poanta. Ovo nema veze s trans osobama. Radi se o zaštiti žena. Jednostavno, lako. Ali WNBA ne zna što učiniti s tim. Zapravo ne znaju što učiniti s tim jer još uvijek do ovog trenutka ne mogu shvatiti što je zapravo definicija žene. Bili su prisiljeni na ovo zbog muškaraca iz NBA koji su izašli u javnosti i rekli mi ćemo se prijaviti na draft WNBA-a. I oni su kao ne, što da radimo? Što da radimo? U redu. I zato WNBA pokušava smisliti nekakve odgovore na pitanje što zapravo znači biti žena. Jer očito to nije turski igrač, visok gotovo 2 metra, po imenu Isan, koji tvrdi da je žena. Što da radimo u vezi toga? To se događa u trenutku kada WNBA čak ni ne može definirati što je žena. Radna skupina lige sastala se ovaj tjedan kako bi ocrnila, citiram, zlonamjerne pokušaje ljudi koji ne žele vidjeti muškarce kako se natječu protiv žena. Sada bivši NBA igrači Enes Kanter Freedom i Royce White osporavaju ta pravila o pravu nastupa. White čak prijeti pravnim postupkom ako ne bude izabran. Čini se tako. Mislim, obožavam ovo. Stvarno mi se sviđa. Jer opet kad imaš te ljude, kad imaš žene koje kažu zaštitite nas, a ja sam bila kao ris je najveća. Ali kad muškarci kažu ne, znate što, mi smo žene. Nekako je očito da nešto nije u redu ovdje. I tužno je što je za to potrebno baš to. Tužno je što imaš stotine i tisuće žena koje govore zaštitite nas i našu mogućnost da se bavimo sportom od tih muškaraca koji se pridružuju tvrdeći da se sada identificiraju kao žene. Možda oni vjeruju da je to istina, ali zaštitite nas. Brinite o nama više nego što brinete o uskoj manjinskoj skupini koja je stekla političku moć kroz svoje sulude kampanje i maltretiranje. Muškarci istupaju i kažu da, trebali bismo zaštititi ove žene. Hajdemo zaštititi ove žene na genijalan način. Ponekad se identificiram kao crna transrodna lezbijka. I ne mogu vam opisati koliko je to oslobađajuće, iako sam posljednjih dana doživio puno mržnje. Mislim da na temelju mog dosadašnjeg rada u košarci, onoga što donosim timu, onoga što donosim ligi u smislu atletizma i vještine, to bi bio jasan slučaj diskriminacije i planiramo iskoristiti sve moguće pravne puteve. Mislim, zašto su ljudi bili zli prema tebi? Zašto su te napadali? Ti si samo muškarac koji otkriva svoju pravu, istinsku stranu, kao žena. Nema ničega, ništa u ovome što bi dalo razloga trans pokretu da bude uzrujan. Upravo za ovo ste se zalagali. Za ovo ste se borili sve ove godine. Zašto ga maltretirate? Zar se ne biste trebali zalagati za ljubav? To je stvar. To je jednostavno apsurdan pokret. To je apsurdan pokret. I svatko tko može jasno razmišljati, to vidi. I 73% Amerikanaca, hvala Bogu, može jasno vidjeti. To je službena. Anketa pokazuje da 73% Amerikanaca podržava Sophie Cunningham i smatra da muškarci koji se identificiraju kao žene ne pripadaju u ženskom sportu. WNBA nije definirala što znači biti žena i na pogrešnoj su strani povijesti. Ligom upravljaju lokalni liberali. Trebali bi shvatiti što se događa i reći Americi što znači biti žena. Prestanite se poigravati ženskim sportom. Ti sastanci su pokrivali širok raspon tema, uključujući i stalne rasprave o transrodnim sportašima i nastavak mržnje i žuči usmjerene prema igračicama na internetu. Trenutno nema neposrednih pitanja vezanih uz pravo nastupa u WNBA. Da, ima. I snažno osuđujemo zlonamjerne pokušaje da se ove teme koriste za omalovažavanje ili marginalizaciju drugih. Drugim riječima, nemamo pojma kako se nositi s ovim. Da, kažu da trenutno nema pitanja kojima se moraju baviti. Tamo ili Također. zato što kada. Enes Kanter i Royce White su prijavili da ispunjavaju uvjete. Pregledao sam kolektivni ugovor od 409 stranica, što je zapravo neka vrsta ustava koji piše da bi ispunjavao uvjete moraš biti, citiram, žena. Ali nigdje u tih 409 stranica ne definira što je žena. Mislim, to je jednostavno ludo, zar ne? Ženska nacionalna košarkaška udruga nije u stanju odrediti što je žena tijekom sastanka u srijedu. Današnji sastanak obuhvatio je širok raspon tema, uključujući i tekuće rasprave o transrodnim sportašima. Znate, i ovo je usput kao video šihana i prekrili su mu grudi
Jer znate, to se ne može prikazivati na ekranu. Ljudi, možemo li samo na trenutak povući se na trenutak i razmisliti kako ćemo ovo objasniti svojoj djeci kad odrastu? Jer, nadam se, do tada će cijela ova stvar biti osuđena, ali zapravo ćemo morati voditi ovaj razgovor. Reći ćemo im, bila je jedna žena, zvala se Sophie Cunningham, bila je visoka, bila je plava, bila je snažna, bila je domoljubna, bila je hrabra, igrala je košarku s dečkima. I onda su joj rekli da postoje muškarci koji se žele pretvarati da su žene i žele se natjecati s njom. A ona je rekla, mislim da je to loše jer je to opasno za mene. I cijeli svijet ju je zbog toga mrzio. Do te mjere da su muškarci visoki, gotovo 2 metra, morali su se pretvarati da žele biti žene kako bi je pokušali obraniti od cijele te galame. A organizacija za koju je igrala, sport nije mogla shvatiti što je definicija žene. I dakle, što onda? Možete li uopće zamisliti da pokušavate ovo objasniti svoje djeci izvan drame na koju smo navikli, a oni će nas gledati kao da smo potpuno ludi, jer zvučimo potpuno ludo, jer je cijela ova priča potpuno luda. Doći će dan kada će se cijeli ovaj trans, pokret, povući u drugi plan i gledat ćemo unatrag i pitati se kako je zaboga društvo postalo toliko zbunjeno, a odgovor na to je, naravno, strane sile koje žele da Amerikanci budu zbunjeni, ali sve više i više ljudi može jednostavno vidjeti ludilo toga. I ovakav marketinški trik je briljantan i upravo ono što je potrebno. I opet, ono što omogućuje Sophie Cunningham da stoji i drži se, unatoč činjenici da zbog toga trpi posljedice na terenu, gdje je fizički napadaju i zlostavljaju, i tako dalje, je zato što zna u što vjeruje. Zna za što se zalaže. Ona je domoljubna, povezana je sa svojom zemljom, sa žrtvom koju je njezina zemlja podnijela, veličinom svoje zemlje i što znači biti žena i braniti žene. I sve te stvari zajedno čine je osobom koja je sposobna ustati i boriti se za ono što je zaista ispravno. A ja to osobno apsolutno obožavam. Hvala vam na pažnji u vezi s ovim pitanjem.